Pa za početak, možda je ova lokacija odlična jer smo imali prilike dok smo dolazili još jednom se uvjeriti u kakvom je stanju naš grad. Pa bih molio da malo, ispričavam se, izumirate ako možete evo, ispred Zrinjevca da bi simbolika bila veća kako izgleda zapušteni grad i kako se opet ne kosi i kako iz nekog meni potpuno nepoznatog razloga se vrlo malo pritišće vlast da tu sramotu u kojoj se naš grad nalazi prekine. Druge teme, dakle, osnovno zbog čega smo danas došli ovdje, baš ispred Zrinjevca je afera koje svjedočimo, dakle, gdje i USKOK i policija su pritisli upravu Zrinjevca. Sporne su, kao što znate, i javne nabave kojih nije bilo, koje su rascijepkane na po 200.000 kuna, a radi se o nabavci opreme. Dobar stari običaj, nova vlast, ali običaji su ostali isti. Ja cijelo vrijeme govorim da su oni vjerni učenici HDZ-a. Dakle, sve ono što HDZ-u prigovaraju u parlamentu, sada kada upravljaju tim metodama se služe. Dakle, rascjepkavanje da bi se pojednostavnilo, da bi se pogodovalo vlastitim ljudima i s bliskima svoje stranci, ide se na izbjegavanje provođenja javne nabave. Da je problematičan i jedan dobar dio otpisa opreme za koju se ne zna kako je otpisana, gdje je završena, pod kojim uvjetima je otpisana. Dakle, sve to skupa ne ulijeva povjerenje u novi model upravljanja Zrinjevcem, ali i općenito holdingu. Tema bolnice u Blatu, ovdje u blizini, koja izgleda da nikada neće biti napravljena. Ovo je sad opet završava jedno mandatno razdoblje, izborno mandatno razdoblje u kojem je, ako se sjećate, imali smo i gospodina ministra Kujundžića koji je u suradnji sa pokojnim gradonačelnikom Bandićem najavljivao projekt, konačno će se završiti, bit će dječja bolnica. Vidimo da taj štakornjak i dalje zjapi prazan, skuplja travu, izgleda ćemo i tamo morati doći kositi travu. Ništa se ne događa, građani Novog Zagreba, to već postaje polako i sigurnosni problem. Dakle, što bi bilo da se dogodi nekakav incident kao što je bio potres u Zagrebu, pa njima je prva bolnica, najbliža bolnica, bolnica u Karlovcu. Dakle, oni ne mogu, nevjerojatno je i strateški je problematično za grad Zagreb, da grad Zagreb ne shvaća da mora imati bolnicu i u ovom dijelu Zagreba s obzirom na broj stanovnika koji su s ove strane Save. Mislim da je to, da je krajnje vrijeme da svi skupa izvršimo javni pritisak, da se konačno nešto počne raspetljavati i da se eventualno krene. Zaista smo umorni od tih projekata koji stalno će krenuti, ali nikad ne krenu. Kao što je trebao krenuti stadion, trebalo je krenuti obnova Mirogoja o kojoj cijelo vrijeme pričamo, gdje ljudi i dalje ne mogu prići svojim grobovima, pričamo o gradnji bolnice. Ovdje više ne možemo govoriti o dovršetku gradnje bolnice. Građani su izdvajali novac u vidu samodoprinosa za nešto što zapravo sad treba srušiti. I na tom mjestu treba izgraditi nešto novo. Tu ima preko 500 agencija koje dovode te radnike. Uopće se ne zna kako se dobiva licenca za to posredovanje, tko to može raditi, koji su kriteriji za dobivanje, koji su kriteriji za dolazak u Republiku Hrvatsku, kako se strateške kvote definiraju, u kojim djelatnostima, koliko radnika treba, zašto ti radnici nemaju stroge. Meni su se obratili neki od zapravo prvih agencija koje su radile taj posao, koje su zadovoljavale stroge kriterije, kažu sada danas više uopće ne morate niti proći stroge liječničke preglede, to se udolazi kako se hoće. I ono što je najvažnije, nitko ne provjerava razliku između ulaznih kvota i onoga ulaznih dozvola koje se izdaju i onog broja tih radnika koji zapravo se aktiviraju na HZZO. Dakle, jedan dobar dio tih radnika nestaje, zapravo ne nestaje, nego ili radi kao crna, radi na crno ili odlazi
unutar Europske unije u treće zemlje. Mi to zaista ne znamo, ali, kažem, skreću mi pozornost neki vlasnici agencija za posredovanje, dakle, pri zapošljavanju na taj problem. Dakle, mislim da je potrebno da se ta tema aktualizira i da se konačno uspostave kriteriji. Mi ne kažemo da radnici ne trebaju, oni svakako trebaju, ali treba se znati kriterij, treba se znati strategija gdje i koliko radnika treba i treba o tome voditi strogu kontrolu da ti radnici koji ovdje dolaze, da su zdravi, da su prijavljeni i da se ponašaju, dakle, u skladu sa zakonskim propisima. Evo, hvala lijepa, to je ono što smo vam htjeli danas tu reći. Ako imate kakva pitanja, stojimo na raspolaganju.